gdje bude ovako. Škole. Tu u Klasicama, u stvaru, kad ide prema Laktašu, ali jako površina, tu ima otpad gdje je vlasnik i gazda, i onda od njega pripremi u otpad. Među auta, gdje je vlasnik gazda. Ima škola, ostalo je onda u stenice uzima i sada. Ja mislim da će škola biti zatvorena. Ja gledam djecu za školu. Kaj ga je zove budala? Lijep reklam za dječju školu. Lijep reklam za dječju školu. Tu ide Ahmet.